Tek se vratio iz Španjolske pa je još malo uplašen da bi zapjevao onako kako inače zna. Sad kao da se malo pravi važan. Ja sam Zlatko, mister Zlatko i prvak sam svijeta. Ponosna ptica, ponosni vlasnik. Plaka sam, jer to je vrh. To je vrh u ptičarstvu, ajde. Kad osvoji, još zlatnu medalju, kad osvojiš. Stvarno sam plaka. Mama mu je kanarinka, tata grdelin, a on je baštardin. Mlad je i živahan i upravo mu je to donijelo svjetsko zlato. Ocjenjuje se ljepota, noge, stas, glava, sve se gleda na njemu. Sve se gleda, oči, živahnost, sve, sve. Živahan je dosta. Živahan je. Roberto se pticama bavi već 40 godina, a ovo mu je prvo svjetsko zlato. Godina rada i dobra krv treba za uzgoj šampiona i sreće.